Ova uvodna glazba našeg kulturnog dvogleda, najavit ćemo i događaj koji će početi 2. ožujka u Narodnom muzeju Zadar u Kneževoj palači. Otvara se izložba Umjetnički obrt u Italiji, remek dijela iz Palaca Madame u Torinu. Izložba je to koja je nastala suradnjom Narodnog muzeja Zadar i Talijanskog instituta u Zagrebu, a sve pod pokroviteljstvom Veleposlanstva Republike Italije u Hrvatskoj. Nama su tako i jutrošnji gosti, doktorica znanosti Renata Peroš, ravnateljica Narodnog muzeja u Zadru. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala. I Gianluca Borghese, direktor Talijanskog instituta. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Dobro jutro. Sad, zapravo vaša suradnja traje već dugi niz godina. Ovo je, možemo reći, još jedna stepenica, odnosno jedan korak više. Dugi niz godina traje suradnja sa Kulturnim institutom u Zagrebu. Ne mogu sad nabrojiti sve, a mogu spomenuti samo neka događanja, neke izložbe. Ulazak Hrvatske u Europsku uniju 2013. godine imali smo jednu izložbu kostima iz opere Verdi u neobnovljenoj Kneževoj palači 2013. godine. Također crteže Marija Giacomellia, to gospodin Borghese zna, to je najveći fotograf kao naša braća Brkan, koji imamo 30.000 negativa u Narodnom muzeju Zadar, onda pejzaži, onda crteži hrane kako je to vidio Federico Fellini, također diva Sofia Loren, imali smo izložbu portreta Sofije Loren i dokumentarni film, a sada nastavljamo suradnju sa ovom međunarodnom izložbom koja je posveta vrhunskom talijanskom stilu koji se divi cijeli svijet, zahvaljujući gospodinu Borgheseu. Znači, nastavljamo suradnju. Prikazat ćemo najljepši stotinjak dijela muzeja grada Torina, većinom pohranjeni u Palazzo Madame. Znači, jučer je stigla izložba, još nismo stigli raspakirati, ali znamo što će biti unutra. To su vrhunska dijela umjetničkog obrta, znači slonovače, stakla, murano, čipka, razbarano drvo, knjižni uvez i tako dalje. Mi se jako veselimo toj izložbi i što ćemo moći pokazati našim brojnim posjetiteljima, jer moram kazati za sada za Noć muzeja bili smo po posjećenosti drugi muzej u Republici Hrvatskoj, tako da stvarno imamo jako dobar program. A to je sve zahvaljujući tome što postoji Kneževa i Providurova palača, novo obnovljena Kneževa palača 2017. godine. Bila je proglašena kulturnom atrakcijom godine na danima hrvatskog turizma, a Providurova palača 2023. godine također proglašena kulturnom atrakcijom isto na danima hrvatskog turizma. Naši arhitekti, naši projektanti Letilović Pedišić dobili su brojne strukovne nagrade, Viktor Kovačić, Vladimir Nazor, Bernardo Bernardi. Također moram spomenuti da ova izložba, da se referiram na ovu izložbu, da je ona osmišljena upravo za prostor Narodnog muzeja Zadar. Biće oko 100-tinjak predmeta i napravit će dijalog sa našim zbirkama koje su već tamo. To je 6 salonskih priča gdje se pokazuje povijest Zadra. Dakle, i u Providurovoj i u Kneževoj. U Providurovoj će biti ova izložba, a u Kneževoj će biti ova izložba sa Talijanskim institutom, a u Providurovoj palači moram kazati da je jedinstvena izložba, zove se Jedan svijet, koji je na inicijativu naše ministrice kulture i medija Nine Koržinek i sa kustosom Franceskijem osmišljena izložba 199 predmeta moderne umjetnosti, tako da je Zadar na 2 godine postaje centar suvremene moderne umjetnosti. Pa sada malo čujemo više o muzeju iz kojega dolazi zapravo ova izložba, odnosno dio eksponata. Radi se o eksponatima iz Palazzo Madame iz Torina. O kakvom je muzeju riječ? Il Palazzo Madama di Torino è un museo molto importante. Palača Madame iz Torina je izrazito bitna institucija u Italiji. Riječ je o muzeju koji je otvoren davnih dana kao muzej primijenjene umjetnosti i sadrži doista jednu od najvažnijih zbirki dekorativne umjetnosti u Europi. Od srednjeg vijeka sve do kraja 19. stoljeća.
možemo reći da se u samom muzeju nalaze doista izrazito vrijedna djela, kao što je recimo portret muškarca Antonella da Messine. A ova izložba koju sada dovozimo u Zadar je izložba koja sadrži jako bitnu zbirku dekorativne umjetnosti, dakle zbirku pozlačenog, oslikanog stakla, zbirku talijanske majolike, porculana. Brojni su umjetnici nadahnuti upravo ovom zbirkom. Možete istaknuti neke, dakle ne samo talijanske, nego i svjetske umjetnike koji su upravo iz ove zbirke bili inspirirani za svoj rad? Allora, bisogna effettivamente contestualizzare perché la domanda Moramo staviti stvari u kontekst. Doista je zanimljivo vaše pitanje. Italija je poznata po svojoj obrtničkoj i umjetničkoj tradiciji, posebice u sferi primijenjene umjetnosti. Tu govorimo zapravo i o bogatoj tradiciji luksuznih predmeta koji su izrazito vrijedni. I Italija je u tom smislu poznata ne samo po materijalima s kojima su umjetnici radili, nego i po doista umjeću s kojima su te predmete stvarali. Pojavom industrijske revolucije, koja je na neki način pomalo i kasnila u Italiji, došlo je do sraza tog obrtničkog umjeća sa onim što nam je industrijska revolucija omogućila da stvaramo. Međutim, talijanski umjetnici su na neki način uspjeli te dvije proturječnosti pomiriti i to se jako dobro može vidjeti i u ovoj kolekciji koja nam dolazi u Zadar. Doista je kolekcija koja dolazi bogata. Vidjet ćemo tu entarzije, koralje, srebrne i pozlačene predmete, a sve kako bismo pokazali na koji način je to talijansko umjeće nadahnulo suvremene umjetnike. Questo esempio, questo scrigno che noi abbiamo offerto con la collezione di arti applicate è stato ovom kolekcijom primijenjene umjetnosti je isto tako nadahnulo i mnoge umjetničke pravce poput onoga engleskog Arts and Crafts i Williama Morrisa. A još jednom će ona pokazati ovo što sam rekao, a to je na koji način se moderno može pomiriti sa tradicionalnim. Tu su i drugi umjetnički pravci koji su nadahnuti tim talijanskim umjećem, poput Art Nouveau, recimo u Francuskoj. Pa čak i Bauhaus, umjetnički industrijski pravac koji na neki način želi naveliko reproducirati taj stil, tu estetiku koja je možda poznata više u predmetima na malo. Evo, gospođo Peroš, prema svemu ovome što smo sada čuli, jasno nam je da se radi o važnoj izložbi, o nečemu što će sigurno privući mnoge posjetitelje i onako posjećen muzej u Zadru. Kako je zapravo došlo baš do ove izložbe? Zašto ste se odlučili za nju? Pa zajednički, evo, gospodin Borghese, direktor instituta, kada je došao za direktora instituta, naravno da smo odmah dobili poziv. Zato, zahvaljujući toj dobroj suradnji dugogodišnjoj, što sam i spomenula, sami su vidjeli da je s nama jednostavno, mislim, razgovarati i napraviti jednu lijepu suradnju, a Zadar ima sada i prostore, ono što sam spominjala, da se može jedna takva izložba prilagoditi upravo
mislim da se može u nekom obliku prilagoditi i staviti u taj izložbeni prostor Kneževe palače koju sam već spominjala i ona će jako, jako lijepo tamo, kako bih rekla, figurat. Da, ova izložba je otvorena do 21. svibnja. Do 21. svibnja. Mislili smo da će i duže moći, međutim, mi imamo već i dalje program organiziran. Kao što je poznato, naš muzej ima 190 godina, imamo 4 odjela, puno izložbenih prostora. On je pomalo neobičan, nekonvencionalan, ali i jedinstven. Mora djelovati pod jednom kapom. To je jedan izazov za ravnatelja. Koliko je god teško, toliko je interesantno. Muzej čuva tu kolektivnu jednu memoriju, a prednost je institucije što može ostvariti razne vrste suradnje, ali bez pomoći lokalne zajednice, nacionalne i publike mi ne možemo. Znači, mora biti jedna sinergija da bi se taj jedan dobar program mogao ostvariti. Znači, Kneževa i Providurova palača, one su sada centar svih događanja u Zadru. Ostvarene su sredstvima iz europskih fondova, znači zahvaljujući gradu Zadru, županiji, Ministarstvu kulture i medija i sredstvima iz Europske unije mi možemo upravo ugošćavati ovakve izložbe, ovakvog karaktera, ovakvog tipa, što prije nije bilo moguće. I rekli ste neobičan prostor, ali možda je baš to interesantno i zanimljivo publici. Imate zanimljiv program i za proljeće, već se zna i onaj ljetni, kad će, vjerujem, opet i brojni turisti doći u Zadar. Tako je. Mi nastavljamo sa onom našom praksom. Kada se otvorila Kneževa palača 17. u stvari mi smo već ušli 2010. Tamo su bile one famozne krletke i za krletke je dobivena nagrada Bernardo Bernardi i tako dalje. To je duga priča. Mi u ljetnim mjesecima idemo sa zvučnim imenima, znači Chagall, bio nam je Chagall, Picasso, Dali, Warhol i sada smo u pregovorima, u stvari već smo dogovorili Banksija. To je najpoznatiji i nepoznati umjetnik, ne zna se ko je. Kad spomenete Banksija, onda je, mislim, svima su grafiti u prvom planu, svi njegovi po cijelome svijetu koji su jako poznati. Poznati grafiti, ona djevojčica sa balonom. Recimo. Tako je. Znači i on nam dolazi, ne on, nego njegovi radovi na neki način će biti prikazani u Zadru. Posljednje pitanje za vas, imate li vi u planu kakve nove izložbe nakon Zadra? Znamo da ste aktivni cijelo vrijeme u Zagrebu, neka veća izložba možda za ljeto ili jesen? Sì, siamo molto attivi, un programma doista smo aktivni, imamo bogat program od glazbe do izložba. Sudjelovat ćemo u muzičkom bijenalu u Zagrebu, to je izrazito važno kulturno događanje. Dovodimo velikog umjetnika, Andreju Čentaca, koji će svirati na udaraljkama i on je izrazito poznat. Potom ćemo sudjelovati na jazz festivala u Koprivnici. Dovodimo mladog glazbenika, ali izrazito uspješnog, Michelangela Scandrolja, njegov ansambl. To je recimo u području glazbe. I isto tako dovodimo lutkarsko kazalište koje ima bogatu tradiciju i u Hrvatskoj. Dakle, sudjelovat ćemo na festivalu djeteta u Šibeniku. I još jedna izrazito bitna izložba održat će se u jesen u Osijeku. Ondje ćemo organizirati izložbu posvećenu Andriji Meduliću, dakle velikom renesansnom umjetniku koji je puno radio u Italiji. Iako je riječ o hrvatskom umjetniku, mi smatramo da se on obrazovao u Italiji pa da je na neki način dijelimo njegovo nasljeđe. Drago nam je da ste tako aktivni i to diljem naše zemlje i puno vam hvala što ste danas našli vremena i za Dobro jutro Hrvatska.